Dakle, oni koji su osigurali najbolja ostvarenja Domovinskog pokreta koje je Domovinski pokret ikad postigao. Dakle, samo usporedite 20 sa naših 8 saborskih mandata, jer 8 nije pripadalo Domovinskom pokretu i današnjih 12, bez Jurčevića 11, a jednako tako čimbenik vlasti nije mala stvar, oko toga zapravo se svi borimo i tučemo kao političke stranke. I time danas Domovinski pokret raspolaže. Ono što je nama plan i program za budući period, dakle, već od danas, kada sam dužan ponoviti na tragu ovoga što je gospodin Linarić rekao, prvo se zahvaliti svim članovima stranke, dužnosnicima i zaslanicima ovdje na Saboru koji su izdržali sve silne pritiske, došli ovdje, bili hrabri ljudi i omogućili demokratske izborne procese u Domovinskom pokretu. Ja sam taj kao predsjednik stranke koji sam birao tajming, koji sam htio da ovo bude u ovo vrijeme ljeta, znajući pod koja iskušenja dolazimo u narednim mjesecima, gdje su i manje u fokusu, što cijelo vrijeme govorimo, nam predsjednički izbori, ali značajno veće lokalni izbori, i gdje pozivam sada, već danas, očekujući da će nam se svi dobrohotni ljudi unutar Domovinskog pokreta priključiti, bez obzira na kojoj su strani bili u ovom unutarstranačkom procesu, i da ćemo zajedno nastaviti dalje. Ukoliko se u kratkim crtama pitate o čemu se ovdje radilo, ovdje se radilo o borbi jedne ideološke struje, dakle one jezgre Domovinskog pokreta protiv tehnomenadžera i pokušaja upravljanja Domovinskog pokreta. Na taj način, jedan scenarij koji je meni odavno bio jasan, poznat, gledali smo ga u drugim strankama, znali smo da je to ples za jedno ljeto i jednostavno mi smo se kao ljudi s integritetom dali manipulirati od strane nekakvih igrača iz Sjene.